c'è da poco di pizza e adesso non c'è una tazza di pizza. Tako je duša, sve nam je poplavila, sad nemamo ništa, ali imat ćemo i nove tobogane i nove ljulje tamo da se možemo igrati, pjesak i sve ćemo imati. Jel važi? Jest. Ja sam pritisnu. Kako? Ja sam pritisnu. Ma šta? Jesi poželjela vrtić? Poželio u tobogan. Tobogan? Pa je li ima tobogan u vrtiću? Ima. Pa naš vrtić je prije možda jedno 2,5 do 3 mjeseca bio puno ove dječice. Mi smo se igrali tamo i onda je neki strašna voda došla i naš vrtić se malo pokvario. Ali sada neke čike koje su jako dobre, one popravljaju naš vrtić i on će još malo biti veliki, lijepi vrtić u kojem ćemo se opet igrati. Ja ih sve kvarim. Zašto? Zato što sam ja majstor kvarim. A čiji si majstor kvariša? Pa to... Mama, nije majstor kvarić. A majstor kvarić? Da vrtić ne radi, Magle nema neki alternativni smještaj za veći broj djece ovoga grada čiji roditelji imaju potrebu za institucionalnim smještajem djece. Tu su radionice, imamo privatni vrtić, ali manjeg je kapaciteta, tako da ne može zadovoljiti potrebe roditelja. Možda je sreća što je sezona godišnjih odmora, tako da mnogi roditelji na takav način rješavaju problem jer su sa svojom djecom ili su tu naravno uključeni članovi porodice koji pomažu u cijeloj ovoj situaciji. Naravno, djeca kao djeca nisu svjesna šta se dešava, znaju i ja pretpostavljam da im nedostaje vrtić, što sam vidjela iz današnje njihove aktivnosti, kada su svi toliko sretni što su skupa, željni su društva, igre sa svojim vršnjacima. Koje, recimo, igračke najviše voliš da kvariš? Volim da volim one igračke, pa kvario sam čak igračke, laptop. Kick one time.